9.5. slavimo Dan Evrope, pa smo odlučili provjeriti sa građanima grada Zagreba kako je njihovo poznavanje Europske unije u našem novom kvizu Tko želi biti znalac o Europskoj uniji? To nam je još radni naziv. Europska unija zabranila je 2005. godine sviranje gajdi. Je li to točno ili netočno? Ne. Zato što su napravljene od ovih... Ne, zato što su preglasne. Baš Europska unija, sumnjam. Ne. Ma ne. Ne. Tako je. Teoretski, ako bi neko htio gajde svirat 8 sati, morao bi inspektor zaštite na radu izaći i vidjeti je li to ok. Ali zapravo, konkretno nije zabranjeno, jel smiješ svirat gajdem, ako možeš to izdržati. Uz Hrvatsku, koja još zemlja Europske unije ne slijedi preporuke o crvenoj boji na putovnicama? A. Cipar, B. Švedska, C. Slovačka ili D. nijedna druga zemlja? Dobro pitanje. Nijedna druga zemlja. Točno. Samo Hrvati se patološki boje svoje jugoslavenske prošlosti pa onda furaju isključivo plavu putovnicu. Europska unija propisuje jačinu i količinu mlaza u vašim WC-ima i pisoarima. Je li to točno ili netočno? Točno. Ne, nije točno. Iako je postoje takav ekološki osvješten prijedlog u sklopu Barozove Europske komisije, ona sljedeća koja ga je naslijedila, Junckerova, odustala je od takve regulacije. Tako da svog ste vodokotlića gospodar. Ok, dobro. Europska unija propisala je da krave moraju nositi pelene. Je li to točno ili netočno? To je netočno. Ne. Tako je. Oko stajskog gnojeva su donijeli nekakve propise da kao ne smije se baš previše toga rasipati po zemlji, jer se onda zemlja zatruje s nitratima, ali onda su neki njemački farmeri prosvjedili protiv toga, pa su kravama stavljali pelene, pa onda taj mit zaživio da Europska unija propisuje da krave moraju nositi pelene. Jedna članica Europske unije legalizirala je razvod tek 2011. godine. Koja je to? A. Portugal, B. Cipar, C. Malta ili D. Latvija? Razvod u kojem smislu? Razvod braka? Da, razvod braka je bio ilegalan. Tek 2011. Da. Da nije Portugal. A, išću ću sa Ciprom. Nije. Malta. Nije. Malta je tek 2011. Ovaj legalizirala. A razvod, oni su ono, mala otočka zemlja. Dozvolite mi samo da provjerim ovaj odgovor, ako smijem. Pa dobro, ajde. Europska unija željela je zabraniti dječje bojice. Je li to točno ili netočno? Dječje bojice? Da. A, vjerovatno točno. Nije točno. Tako je, nije točno. Zabranjene su samo bojice koje u sebi sadržavaju i najmanje tragove olova. Znači, ne smije biti ni malo olova zato što to je jako opasno. Mislim, mi kad smo bili klinici, nama to niko nije ne kontrolirao, najeli smo se tih bojica, nemamo nikakvih... A jeli smo i pijesak. Nikakvih posljedica, apsolutno nemamo. Sasvim smo okej. Okay. Sasvim smo više okay. Manje. Nije Velika Britanija prva koja je napustila Europsku uniju. Tko je to napravio prvi? A. Farski otoci, B. Liechtenstein, C. Grenland ili D. Austrija? Liechtenstein, ne? Možda Austrija, ne znam. Možda, nisam sigurna. Ne, nije Austrija, nego je Grenland. Grenland je bio u Europskoj uniji. Da, Grenland je bio u Europskoj uniji zajedno sa Danskom. I kad su se osamostalili od Danske, odlučili su da žele izaći iz Europske unije, tako da oni su i više od 30 godina prije Britanije izašli iz Europske unije. Hvala svima koji su sudjelovali, vidimo se na godinu u još jednoj epizodi kviza Tko želi biti poznavatelj, moramo stvarno poraditi na tom nazivu.